Dragi učenici i hvaljeni Isuse Marija, dobrodošli u video lekciju za katolički vjeronauk za učenike četvrtih razreda srednje škole. Moje ime je Ivan Mikolić i danas ćemo zajedno proći nekoliko misli vezane uz temu pod nazivom Budućnost i moć znanja. Nakon ovoga videa moći ćete razlikovati informaciju i znanje, prepoznati pojmove objektivno znanje, znanost i znanstveni pozitivizam, navesti prednosti i nedostatke tehnološkog razvoja, te navesti naziv enciklike Populorum Progressio. Ono što nam je danas itekako poznato o znanju, da se jako naglašava, i naravno iz razloga koji je opravdan, da je budućnost čovjeka i razvoj čovječanstva uvelike ovisan o znanju. No ono što jednako tako znamo, da imamo različita iskustva znanja. Traži se sve više da znanje bude iskustveno. I tu svakako napominjemo prošlo iskustvo iz povijesti. Jedno kvalitetno vrhunsko znanje može završiti tako da može ispasti iz njega nešto što je upotrebljeno za nešto kvalitetno i dobro. Ali nažalost, znanje u nekim lošim rukama sa lošim motivima može dovesti i do toga što nije dobro. Pa postavlja se pitanje, što je zapravo znanje i čemu ono služi? Ovdje bih vas uputio da zaustavite ovaj snimak, zatim otvorite i pogledate sadržaj koji se nalazi na poveznici ili skenirate uz pomoć ovoga QR koda i nakon što se pregleda sadržaj koji je iza ove poveznice, a riječ je dakle o jednom videu na YouTube-u, možeš ponovno pokrenuti snimak. Riječ je, kao što si vidio, o poznatoj igri. Vjerojatno si i sam možda igrao igru. Pravilo je jednostavno. U kutiji se nalazi skriveni predmet. Igrač mora staviti ruku u kutiju i nakon određenog vremena dodirivanja predmeta zaključiti o kojem se predmetu radi. Čini mi se kako ova igra na vrlo zoran način prikazuje jednu važnu stvar kada govorimo o znanju i našem iskustvu znanja, da je ono uvjetovano s jako puno toga. Naime, tako recimo, u ovoj igri ono što nedostaje na putu do otkrića, do znanja, jest samo, mogli bismo reći, jedno osjetilo, sva druga su tu. Nedostaje osjetilo vida. Ali njegov nedostatak čini zaključke iznimno pogrešnima, teško ili nikako dokučivima. Stoga, poznavanje brojnih činjenica ne znači da smo došli do potpunog znanja. Znanje danas ima poseban položaj, ali i ulogu u društvu. Često su nam dostupne ogromne količine informacija, i to vrlo brzo, i one uglavnom jesu i točne, ali to je i dalje informacija koja nije odmah i znanje, već se ona tek treba uklopiti u ono što bismo mi mogli zvati znanjem, jer znanje je puno složenije, pa možemo reći i bogatije, ali najvažnije od svega, ono bi trebalo imati svoju iskustvenost, odnosno proživljenost. Čemu onda služe tolike danas informacije? Jesmo li ih u stanju procesuirati, ugraditi u svoj život i svoje stavove? Najčešće odgovorimo ne.
Danas smo, zaista opravdano rečeno, zatrpani informacijama, od kojih nam je sve teže i teže pronaći koje su zaista one koje mi pomažu uzgraditi moje znanje, ono što potiče moje iskustvo znanja. Ovdje ćemo i spomenuti neke pojmove. Tu razlikujemo objektivno znanje, zatim razlikujemo znanost i razlikujemo znanstveni pozitivizam. Objektivno znanje, jednostavno rečeno, je činjenično znanje iz naše okoline i važno je za naše snalaženje u svakodnevnom životu. Znanost bismo mogli nazvati da je neko autentično znanje, pravo znanje o stvarima i pojavama. Od 17. stoljeća sve se više naglašavala znanost koja je primjenjiva samo na materijalnom području, što je u konačnici dovelo do danas pojačanog razvoja znanstvenog pozitivizma. Naime, mnogi će reći da je to prava znanost, a to je dakle riječ o znanosti u kojoj prisutno bude isključivo i samo metoda strogog pokusa i eksperimentalnog dokazivanja. Takav oblik znanstvenog pristupa, zvan pozitivizam, naravno odbacuje ono što se u širokom pojmu znanosti zove i metafizika, a to odbacuje i kao mogućnost da je to put dolaska do ideje o Bogu kao metafizičkom pojmu i o onome što bi se zvale vječne istine. Jedna od najvećih motivacija za razvoj znanosti leži u potrebi ili želji da se događa neprestani napredak čovjeka i njegovog života. Svi veliki znanstvenici radili su s ciljem da se pomogne čovjeku i čovječanstvu, da ga se unaprijedi ili možemo reći poboljša. To je i dalje u velikoj glavnini znanstvena motivacija i danas. No, danas više nego ikada ranije, ne samo da vidimo, već iskustveno proživljavamo kako znanost u brzom razvoju pomoću tehnologije mijenja naše živote. Ta praktičnost znanosti koju tehnologija pokazuje kod mnogih sve više gradi put osjećaju da je potpuno povjerenje u znanost i tehnologiju opravdano, ili što više, jedino ispravno. Tehnologija je postao praktični oblik primjene znanja, isključivi, poseban i samo se u njemu danas odražava sva važnost znanja koju mi kao čovječanstvo imamo. No, ono što valja primijetiti da uz sav naizgled napredak kojega tehnologija donosi, vidimo, nažalost, i onu drugu stranu. Vidimo stvarne i česte posljedice upravo te tehnologije. Ono o čemu crkva uvijek nastoji govoriti, a osobito preko svojega poglavara, a to je papa, to je integralni razvoj čovjeka. To znači cjeloviti, potpuni, zaokružen u svim dimenzijama i na svim područjima. Tako, na primjer, Papa Pavao VI u svojem pismu ili službeno rečeno enciklici Populorum Progressio naglašava da napredak ne treba i ne smijemo gledati samo radi tržišta i ekonomije, već da je to poziv i obveza za sva područja čovjekove osobe i života. Bog na osobit način upravlja, objedinjuje i ostvaruje sva naša znanja i sposobnosti u jednom posebnom daru, a njega zovemo mudrost. Sigurno ste i sami sreli nekoga koga ste prepoznali kao mudrog čovjeka. Božji je to dar i plod ustrajne molitve.
Mudar čovjek je zapravo onaj ko ne posjeduje svo znanje svijeta, svo znanje znanosti, nego čovjek koji zna razborito upravljati svojim životom. On razlikuje dobro od zla i bira dobra sredstva za ostvarenje svojih ciljeva. Iz svega ovoga izrečenoga pozivam da se ponove određeni pojmovi uz pomoć poveznica koje se nalaze ispred vas, na koje možete pristupiti upisujući poveznicu skraćenu na domeni bit.li / pojmovi teme ili skenirajući ovaj QR kod. Ili na ovoj poveznici bit.ly /znanje 1 ili skenirajući ovaj QR kod. I naravno, ovo je još jedno mjesto na kojemu možete ponoviti ono o čemu smo kroz ovu video lekciju govorili na poveznici bit.ly / pogodi pojam ili uz skeniranje ovoga QR koda. Hvala. Dragi učenici, hvaljen Isus i Marija. Teme koje ćemo danas obraditi u sklopu ove video lekcije su informatizacija i globalizacija. Podsjećam vas da u svakom trenutku imate mogućnost zaustaviti ovaj video ukoliko za to bude potrebno. Nakon današnje video lekcije vjerujem da ćete moći definirati pojmove informatizacija i globalizacija, navesti prednosti i opasnosti informatizacije i globalizacije, objasniti kršćanski stav prema informatizaciji i globalizaciji. Na početku ove video lekcije nalaze se pitanja koja će vam pomoći u njezinom praćenju. Nakon što pogledate video lekciju, molim vas da na njih odgovorite u svoje bilježnice. Preporuka je da nakon što riješite sve zadatke, pomoću pametnog telefona fotografirate bilježnicu te fotografiju pošaljete vašem vjeroučitelju pomoću platforme koju koriste za nastavu na daljinu. Prvi pojam koji ćemo danas obraditi je informatizacija. Možemo ustvrditi da je suvremeni način života snažno obilježen ovim pojmom. Suvremeni mediji i digitalne tehnologije prisutne su gotovo u svakom aspektu našeg života. Gotovo da ne možemo zamisliti naše živote bez pametnih telefona, društvenih mreža, interneta, računala, televizije itd. Život u virtualnom svijetu mnogima je postao zamjena za život u realnom svijetu. Primjer za to je izreka: ako nije objavljeno na Facebooku ili Twitteru, kao da se nije dogodilo. No što je zapravo informatizacija? Možemo li je definirati? Informatizacija je proces pretvaranja podataka, dokumenata i znanja u informaciju, odnosno oblik socijalne i prostorno-vremenske pokretljivosti znanja i dokumenata, ili primjena novih informacijskih tehnologija u obradi informacija. U svakodnevnom životu često možemo naići na rasprave o pozitivnim i negativnim stranama informatizacije. Od pozitivnih strana možemo navesti lakšu dostupnost informacija, veću brzinu komunikacije, bolju povezanost među ljudima, te mogućnost korištenja različitih e-usluga, na primjer kupnja putem interneta, izdavanje potvrda, internetsko bankarstvo, gledanje filmova, slušanje glazbe itd. Od negativnih strana možemo spomenuti elektroničko nasilje, ovisnost o internetu, širenje lažnih vijesti i razvoj digitalne demencije. Često postavljeno pitanje je i kakav je odnos crkve prema suvremenim medijima. Jesu li oni za crkvu više pozitivna ili negativna stvarnost? Jesu li oni uopće kompatibilni s kršćanstvom? Crkva naučava da su suvremeni mediji nužni element modernog društva, da im je zadaća služiti općem dobru, da se trebaju držati etičkih načela, da zahtijevaju odgovorno korištenje, te da mogu biti korisno sredstvo u procesu evangelizacije. Na hrvatskoj medijskoj sceni postoje mnogi mediji koje možemo nazvati kršćanskima. Od poznatijih to su Glas koncila, Laudato TV, Hrvatski katolički radio, Informativna katolička agencija i portal Bitno.net. Sljedeća tema kojom ćemo se baviti u sklopu ove video lekcije je globalizacija.
Čovječanstvo nikad u povijesti nije bilo povezanije. To možemo zahvaliti procesu informatizacije koji smo upravo obradili. Ova stvarnost snažno utječe na naše živote, bilo pozitivno, bilo negativno. Proces koji je doveo do te povezanosti među ovisnosti naziva se globalizacija. Jedna od mogućih definicija globalizacije je da je to gospodarski, društveni, politički i kulturni proces koji vodi preobrazbi životnih uvjeta te sve veće povezanosti i međuovisnosti pojedinih dijelova suvremenog svijeta. U suvremenom medijskom prostoru često možemo naići na rasprave između protivnika i pobornika globalizacije. Vjerujem da ste i vi čuli mnoge argumente za i protiv. Od pozitivnih strana globalizacije možemo navesti mogućnost jeftinijeg i bržeg transporta, veća dostupnost roba i usluga, međusobno obogaćivanje različitih kultura, te pojačana suradnja među narodima. Od negativnih strana možemo navesti gubitak kulturnog identiteta, iskorištavanje jeftine radne snage, smanjenje bioraznolikosti i hegemonija velikih nad malim državama. Kako crkva gleda na globalizaciju, možda najbolje opisuje citat pape u miru Benedikta XVI. Ovaj proces, nastao u razvijenim zemljama, doveo je do povezivanja svih gospodarstava. On je glavni pokretač izlaska mnogih krajeva iz nerazvijenosti, te po sebi otvara velike mogućnosti. Međutim, ovaj svjetski impuls, ako nije vođen ljubavlju i istinom, može dovesti do neslućene štete i izazvati nove podjele u ljudskoj povijesti. Kako bi se spriječile negativne strane globalizacije, prema mišljenju pape Franje i pape u miru Benedikta XVI, potrebno se je usprotiviti globalizaciji ravnodušnosti i zauzeti se za globalizaciju solidarnosti. Na ovakav stav potiče nas i knjiga Postanka, kroz koju nam Bog neprestano postavlja pitanje: gdje ti je brat? Ukoliko želite produbiti znanje o današnjim temama, molim vas da u svoje internetske preglednike upišite poveznicu sa slajda, ili to možete učiniti putem QR koda. Otvorite listić s dodatnim zadacima i riješite zadatke koje želite. Sve vas srdačno pozdravljam!